Evo, čitamo kako je predsjednik Republike Zoran Milanović rekao da će učiniti sve što može, što je njegovoj moći, kako Hrvati ne bi ratovali na istočnu frontu. Prije toga, predsjednik vlade Andrej Plenković je prije neki mjesec rekao kako nam obuka treba iz razloga jer se događa rat u Ukrajini. Vojna obuka, je li? Predsjedniče Republike, prvo vama jedna poruka. Nije dovoljno. Nije dovoljno to što vi kažete da ćete učiniti sve što možete. Vi ste vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske i vaša riječ je amen, zakon. Prema tome, vi trebate reći ne, neće Hrvati ratovati na istočnu frontu, ne damo našu djecu da nam ginu u suludim ratovima i ne, naša vojska, hrvatski vojnik, neće napuštati hrvatsku granicu. Hrvatski vojnik branit će svoj dom, svoju obitelj, neće ratovati protiv nikakvih drugih država i neće ići izvan Republike Hrvatske, izvan naših granica. I to vi trebate reći, stati iza toga. I od Hrvatske bilo kome, a znamo da imate poprilično nasrtaja, bilo kome, kogod vas nagovara na bilo šta drugo. Dakle, to je jedan. A predsjedniku vlade i vama na koncu, ako se vama stvarno ratuje, dakle, uzmite svoje sinove, morate uzeti svoje sinove, da budete primjer hrvatskom narodu. Ne smijete glumiti elite u narativu neki kao bliže narodu, a drugi se drže kao narod je nebitan, ja sam elita i sve što ja kažem, to vam je pametno i najpametnije, najpametnijeg od mene koji hoda ovom zemljom. Dakle, uzmite svoje sinove, uzmite svoje djecu i idite, ratujte s kim god hoćete. Nas ostavite na miru, mi ne želimo ratove. Nećemo ratovati. Daću sve od sebe, kao mali čovjek iz Rijeke, kao mali zastupnik kojeg u drugom mandatu su moji Riječani, Istrijani, poslali me u Hrvatski sabor. Dakle, nećete slati našu djecu van. I organizirat ću sve što mogu, legalno, naravno, legitimno i slobodno, demokratski, da vas spriječimo toj suludoj ideji, da šaljemo našu djecu da umiru, da se kljaste, da ginu za tuđe interese. Dosta nama toga. Predugo su Hrvati ginuli za tuđe interese. Prema tome, ostavite nas na miru. Okay? I bavite se malo sportom, obojica. Jesen je blizu, virusići dolaze. Glupo je da se prehladite ili da možda neki od vas nagovarate opet narod na neke sulude bocke. Okay? Svako dobro i blagoslovan želim.